Drago mi je da smo danas ponovno u Okučanima, 27. obljetnica vojno-redarstvene operacije koja je oslobođena zapadna Slavonija. Još jednom želim iskazati neizmjernu zahvalnost hrvatskim braniteljima, svima koji su dali svoj život za slobodu Hrvatske, pa i ovih 51 poginuli za čije kocke vedrine postoje ovdje u Okučanima. Ta je operacija bila ključna uoči definitivnog oslobađanja hrvatskih tada okupiranih područja vojno-redarstvenoj operaciji Oluja. Tadašnje vodstvo i odlučnost predsjednika Tuđmana, vlade, glavnog stožera, svih postrojbi hrvatske vojske i policije odigrali su presudnu ulogu da se u tako kratkom razdoblju oslobodilo zaista veliko područje i time omogućila normalna komunikacija autoceste. S druge strane, danas, toliko godina kasnije, važno je da mladim generacijama prenesemo one ključne trenutke Domovinskog rata, da se kao narod i kao društvo prisjećamo tih presudnih trenutaka bez kojih ne bi bilo slobodne Hrvatske ovakve kako uživamo danas. Zemlje koja je zaokružila sve svoje strateške ciljeve od teritorijalnog integriteta do demokracije, izgradnje institucija, gospodarskog napretka, socijalnog napretka, dublje integracije u Europsku uniju, Schengena, eura. I sada je odgovornost na nama da unapređujemo kvalitetu života, to govorim danas kada je Međunarodni praznik rada, jer nam je posebno važno da svi u Hrvatskoj žive boljim ekonomskim društvenim standardom i zato smo u ovim godinama krize koje su iza nas nastojali očuvati onu temeljnu ideju, a to je društvena kohezija, da kroz ovo krizno razdoblje prođemo svi skupa sa što manje izazova, sa što manje ugroza. Mislim da smo mjerama koje smo poduzimali, intervencijama, spriječili ugrozu hrvatskih obitelji, njihovu egzistenciju, osigurali radna mjesta, omogućili poduzećima da premoste krizu i sada je u ovoj novoj fazi zadaća svih nas da nastavljamo osiguravati gospodarski rast i to uvjetima najveće zaposlenosti ikada i najmanje nezaposlenosti uopće u 90.